Jedna od najvećih kripto prevara u Hrvatskoj je u tijeku. Tako kažu mediji 70 milijuna eura kažu, da je nestalo, da je otišlo. La pa pa. Svi živi o tome pričaju. Već par sati ima da je vijest eksplodirala. Evo te portal prenosi u tijeku. Velika kripto. Prevara u Hrvatskoj, onda upitnik, da li, da li je prevara u tijeku ili je prevara završena, zaista ne znamo. Slobodna Dalmacija, velika drama, trese, kripto svijet u Hrvatskoj. Direktor investitorima izgubio 70 milijuna eura. Upitnik, usličnik, niz loših odluka i tako dalje i tako bliže. Što se događa? Nemam pojma, nisam pratio ovaj projekt, međutim... Ovo je jako važno, ostanite. Ostanite do kraja ovog videa, biti će jako interesantno i nećemo dugo. Ovdje mi je ostalo ovo live, to spremam se, nema veze, neću sad micati, ostalo mi je za subotu i nedjelju. U subotu i nedjelju radimo live stream po 12 sati, u subota od podne do ponoć, nedjelja od podne do ponoć. Tako da u bilo koji dio dana naletite na kanal, biti ćemo ovdje, međutim, vratimo se, vratimo se na ovu, kako kažu, veliku prevaru i tako dalje. Uglavnom, valjda je kompanija neka iz rijeke, radili su neka, neke stvari, ulaganja, nemam pojma što, investitori su im davali svoj novac, oni su im obećali neke prinose i sad nemam pojma što će se događati, kažu da je stotine ljudi oštećeno i 70 milijuna da je šteta. Iskreno, ne bi volio komentirati slučaj kao neki novinari sada da, da, se hvatam samo, samo za preglede, za klikove i tako dalje, bez da imam informacije iznutra. Bilo bi licemjerno, bilo bi licemjerno kačice za bilo koju vijest i davati neko svoje mišljenje, eto samo zato da budeš kao vegeta koja se miješa u sve. Tako da ću se, kad je ova stvar u pitanju, bazirati na nešto što je puno važnije, puno važnije, a to je ponavljanje gradiva. To je ponavljanje gradiva i mislim da je ovo Mislim da je ovo jako važno da prođemo i mislim da nema bolje teme za ponoviti ovu stvar pogotovo nakon što smo vidjeli ovdje uh, koje vijesti se sada šire i što se događa. Vas pozivamo od srca komentar, obavezno, dajte svoje mišljenje idemo malo u interakciju da vidim što vi mislite o ovakvim temama, što vi mislite o risk, risk managementu, kako se vi pozicionirate kad ulazite u projekte koliko vi riskirate, koliko idete u neke recimo sigurnije projekte i tako dalje, mislim da je ovo jedna jako važna tema da se obrađuje baš zato da se eliminiraju u budućnosti ovakve vijesti kada ćemo imati, pogotovo nakon ovog slučaja, danas je to vjerojatno otvaranje pandorine kutije, sutra će već biti prve ispovijesti Preko sutra ćemo već možda dočekati neku je neko rekao, ja i žena smo prodali kuću, sve smo dali, ostali smo bez svega i tako dalje. I zato je jako važno da se vratimo na ono što sam ponovio ovdje na kanalu milion puta, a to je, to je naravno da date jedan like, jedan like ispod ako date, puno ćete pomoći u razvoju kanala, međutim, nije to to. Ono što sam ja tisuću puta ponovio ovdje na kanalu iz videa u video, iz videa u video, znači taj risk management, to kako ja osobno, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno kao i ništa na ovom kanalu i molim vas nemojte ništa shvatiti kao financijski, niti kripto savjet, ja samo kažem svoje vlastito mišljenje, kripto tržište je rizično, ulaganje u kriptovalute je rizično, uvijek preuzmite odgovornost na sebe, jednostavno ulazite u ovaj svijet na vašu vlastitu odgovornost. Ništa ovdje nije savjet, ja ću vam reći kako to ja radim, već znate vjerojatno ako ste stalni gledatelj, međutim, kad pričamo sada o ovome, kad pričamo o ovome što iskače iz paštete, članci, znači velika drama, znači ovo je sad nešto što će se čitati, ovo je nešto što će se otvarati i ovo je nešto o čemu trebamo i mi razgovarati sa naše strane. I zato, kad vam netko ponudi neku priču, kad saznate za neku priču, kad vam nešto u kriptu izgleda primamljivo, dobro odvagnite, dobro zastanite i tako dalje. I meni su se nudile stotine priča i vama su se nudile stotine priča. I nama su obećavali puta sto, puta deset, puta trideset, puta milion, vjerojatno su i vama obećavali puta deset, puta pedeset i tako dalje. Sve što trebate je samo donijeti svoj novac. Sve pet. To su rizične priče. Visoki rizik, visoki profit. Mnoge, mnoge priče i uspiju. Mnoge propadnu. Većina ih propadne. Međutim, za mene ista stvar, ljudi koji su dali svoj novac toj kompaniji, uopće ne znam s čim su se bavili, ista je stvar kao da ste uložili novac ovaj tjedan u Ben token ili kao da ste, kao da ste počeli kupovati Pepe token, Shiba Inu, uh, bilo koji znači Dogecoin i tako dalje. Znači vi investirate novac i vi odlučujete gdje ćete ga investirati, svoj vlastiti novac. I na vama je da procijenite koliko je gdje što rizično. Svačate, ja uvijek ponavljam, sto puta volim ponoviti, znači kako ja to raspoređujem i jednostavno toga se zaista pridržavam. I to ćemo ponoviti za neke nove, za neke stare, doćemo i do drugih tema. Znači, ako ja planiram uložiti tisuću eura, Evo, pošto je sad kažu da je 70 milijuna eura nestalo. Pa ću ja sad reći kako bi ja svojih 1000 eura rasporedio. Znači, long term, dugoročno, 1000 eura. Novac koji sam ja sad spreman, evo, napraviti, napraviti svoj portfelj, staviti u kriptovalute, u neke projekte i tako dalje. Ja 20% svega, 20% svega stavljam u Bitcoin, u Bitcoin ovog trenutka i spreman sam na tih 20% zaboraviti na sljedećih 8-9 godina pričekati da se dogode tri halvinga. Tri halvinga za vas koji ne znate što je Bitcoin halving, malo se educirajte sada da ne ulazimo u dubinu priče. Događaju se lude stvari na kripto space-u, u kripto svemiru. Moje osobno mišljenje je da je to za mene jedna dobra odluka i da sve što stavim u Bitcoin, znači 20% svih mojih investicija, da će mi u sljedećih 7-8 godina biti isplativo. Znači ne danas do sutra. I kod kupovine tog Bitcoina naravno sveta stvar. Bitcoin ne kupujem preko nekih agencija, Bitcoin ne kupujem preko posrednika, Bitcoin ne kupujem preko neke firme u nekom gradu koja mi nešto obećava, nego Bitcoin kupujem na način da odem na kriptomjenjašnicu kupim Bitcoin i prebacim na svoj novčanik. Prebacim ga na svoj novčanik. Bitcoin je moj samo onda kada stoji na mom novčaniku. Jer kao što je sad sa propala ova kompanija, propao je FTX, prošle godine mnogi su propali, može sutra propasti vaša mjenjačnica gdje vi držite svoj Bitcoin. Pa ćete vi ostati bez svega. Znači, kad kupim 20% investicije u Bitcoin, prebacim to na svoj novčanik i Bitcoin je moj. I to je to. 70%... Mojih ulaganja ide u projekte iz top 100, top 100 po kojim market kapu. Znači imamo 24.000 kripto projekata u ovom trenutku, 24.000 ih je po kojim market kapu ulistano. Od tih 24.000, 23.720 će možda propast, možda će preživjeti 200-300 kvalitetnih projekata dugoročno koji će donijeti neki utility, neku svrhu, nešto ovoj budućnosti u kojoj ćemo mi živjeti i tako dalje, da nisu neke pump and dump prevare, rak pulevi i tako dalje. Najvažnije vam je dobro istražiti, dobro procijeniti. Ja osobno ne idem dalje od top 100, tražim projekte iz top 100 projekte koji imaju ugovore sa velikim svjetskim kompanijama, sa nogometnim organizacijama, sa najvećim svjetskim brendovima, sa ne veći, znači sa Nikeom, sa Adidasom, sa Fifom, sa, znači sa bankama, sa, znači već veliki etabilirani projekti koji će nešto donijeti e, budućnosti u kripto svijetu. I tu ne, ne želim hvatati puta 10 puta 500, tisuću, pet posto i tako dalje, kao što mnogi kockari u kriptu žele pa traže te neke koji im obećavaju puno. Tu ulažemo u projekte od kojih očekujemo idućih nekoliko godina, možda puta dva, puta tri, što je zaista veliki profit uzet puta dva, puta tri, u nekoliko godina stabilno. svaćate? I sve to što kupim u ovih 70 posto kao i kod ovih 20% sve te kriptovalute jednostavno kupim na mjenjačnici i prebacim na svoj novčanik. Kad su na mom novčaniku kriptovalute su moje i ničije. E sada dolazimo do rizičnih priča dolazimo do rizičnih priča. I moram ponoviti, ovih 70% i ovih 20% ja sam uložio novac koji mi ne treba za život, koji mi ne treba za hranu, koji mi ne treba za režije, koji mi ne treba za funkcioniranje mene i moje obitelji na neko dugoročno vrijeme i jednostavno to je novac koji sam spreman zaboraviti na neko vrijeme. Ovo je jako važan izraz, zaboraviti na neko vrijeme. Napišite u komentar obavezno što mislite o ovoj temi. Zaboraviti na neko vrijeme. Sad sam uzeo crveni marker i sada dolazimo do 10% mojih investicija. 10% u ovom slučaju, to bi bilo 100 eura ako stavljamo 1000, ja ulažem u projekte koji su visoko rizični i za razliku od ovih ovdje, 90% gdje sam uložio novac koji sam spreman zaboraviti, moj risk management mi kaže, to je moja vlastita odluka, da ja 10% ulažem u projekte sa visokim rizikom, novac koji sam spreman izgubit da sutra propadne, da sutra projekt propadne, da se pokaže kao loš projekt, da se pokaže kao loša odluka, da investitor pošalje mail svima da je sve propalo, ja neću trepnut jer sam svjesno sa svojom glavom, sa svojom psihom, sa svojim mozgom ja donio odluku da ulazim u visoko projekt koji već sutra može prestati postojati. Ali ako priča uspije, ako sve bude u redu i tako dalje, znam kod ovakvih projekata da ne moramo očekivati 50% profit ili puta dva ili tako nešto, nego kod ovakvih projekata, je puno, kod ovakvih projekata su puno veći profiti. I ako se dogodi poraz, ako projekt propadne i tako dalje, svi će govoriti, enoga, Jure je ulagao u prevaru, Jure je ulagao u projekt neki, Jure je ulagao u neki šitaru, u brmblu, u bilo što, omašio je, mene jednostavno to ne zanima. Jer sam ja bio spreman primiti taj gol, ali moj risk management je posložen tako da na dugoročno ja zaista vjerujem da ću ostvariti profite i u ostalom što se pokazuje već neko vrijeme da mi je ova taktika dosad urodila najvećim plodom iz razloga jer sam pogodio i sa ovima projektima, ali i sa ovima sam najviše pogodio. Kako dobro pogoditi ovih 10%, kako dobro nanjušiti projekte u 10% koji su visoko rizični, a koji bi mogli pokazati neki potencijal, to jednostavno nije moguće ako ovome ne posvetite jako puno vremena, kad kažem jako puno vremena, to je nekoliko sati dnevno bez dana odmora, svaki dan rovariti, kopati, rovariti, kopati sa glavom, ući u dubinu priče, biti unutra na 100% i jednostavno raditi na tome, raditi na tome da ovdje minimiz... u visoko rizičnom projektu da si minimiziraš rizike. I zato ova kompanija je vjerojatno otišla tu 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 tu, tu. ja zaista ne znam s čim su se bavili, što su radili tako dalje i nije nam toliko ni važna, na, važna za naš sad o, za, za sadašnji ovaj naš Koncept jednostavno, velika drama, trese itd. i tako dalje i tresti će neko vrijeme, ali vidjet ćemo razliku, vidjet ćemo razliku u vremenu koje je, na, koje je ispred nas, da će se dogoditi sljedeća stvar, kada pričamo o ovoj stvari. Sada će, se, sada će se pokazati, sada će se pokazati tko je prodao svoju kuću, tko je prodao svoju kuću i uložio sve što ima u životu, misleći da je riješio sve svoje probleme samo kada mu to isplati sve što treba, a ko je radio risk management, ko je radio svoj risk management i ko je u ovaj i slične projekte ulagao i svojih 10% i sada kad se ovo dogodi, kad ostane bez svojih 10%, jednostavno on se samo nasmiješi, zna koju igru igra, zna da je u utakmici u kojoj on pobjeđuje i da je samo primio jedan gol.